Ukupno je predviđeno 212 portala na koje će se postaviti preko 1700 kamera i preko 1200 DSRC antena. I kako će koji portal biti postavljen, oprema na njega, te krećemo sa testiranja. Testiranja će, predviđen je veliki broj testiranja, biti će izuzetno zahtjevna, sve s ciljem kako bi sustav zadovoljio uvjete koje smo postavili od njega. Da, očekujemo, znači planiramo da će građevinski radovi i opremaški radovi završiti do kraja rujna sljedeće godine. Sustav će biti tehnički spreman, testirat ćemo ga i prvi treći je go live. Znači, kada budemo novi sustav pustili u funkciju, rampe će biti podignute, korisnici će moći prolaziti bez zaustavljanja, međutim, s obzirom na veliki broj naplatnih postaja, samo Hrvatske autoceste imaju preko 77, to je zahtjevan proces koji će trajati, sukcesivno ćemo to otklanjati s time da će nam prioritet biti čelne naplate koje se nalaze na samoj autocesti, a prije svega zbog razloga sigurnosti prometa naših korisnika. Znači, što se tiče staza za brzu registraciju, kojih je predviđeno 140 sveukupno, znači minimalno jedna po svakoj naplatnoj postaji, znači to su lokacije gdje će naši korisnici, ukoliko se ne registriraju niti na jednom od digitalnih kanala, kao što će biti naš web portal Crowley Veritas ili mobilna aplikacija, ili ukoliko se ne registriraju na našem prodajnom mjestu ili na prodajnom mjestu partnera, na ulasku na autocestu biti će minimalno jedna traka za brzu registraciju, sveukupno će ih biti 140, dok će na lokacijama gdje očekujemo veći broj priljev korisnika, kao što su naplatne postaje u blizini granica, biti njih i više. Znači, početkom godine, u drugom mjesecu postavili bismo prvu traku koja bi onda bila isključivo u funkciji testiranja. Točno 3 mjeseca prije 1.3. krenut ćemo sa procesom preregistracije. S obzirom da ste vi postojeći ENC korisnik, morat ćete samo izvršiti povezivanje vašeg ENC uređaja sa registrarskom oznakom vozila i morat ćete ENC uređaj pravilno učvrstiti na vjetrobransko staklo sukladno uputama proizvođača. Dakle, nema više šeranja ENC-a? Postoji ta mogućnost, znači jedan ENC uređaj moći će podržati i do 3 vozila. Znači, neće biti povećanja cijena cestarine kao posljedica uvođenja novog sustava. Trenutno je u izradi studija tarifnih modela gdje želimo našim korisnicima omogućiti više fleksibilnih modela plaćanja. Kao što ste napomenuli, jedna je od opcija da bude niža cijena cestarina kada je manje prometno opterećenje, recimo u noćnim satima ili tijekom tjedna, ili na primjer da korisnici koji jako češće koriste autocestu da imaju određene popuste. Ali u svakom slučaju bit će tu dosta modela, s obzirom da je novi sustav potpuno digitalan i on omogućuje dinamičko formiranje cijena u realnom vremenu, tako da idemo u tom smjeru da se korisnicima ponude više modela. Jasno. Znači, sustav će u realnom vremenu, na svaki portal sustava naplate cestarine bit će opremljen adekvatnom opremom koja će u realnom vremenu utvrditi da li je neka osoba registrirana u sustavu, odnosno da li je prekršitelj. Ukupno je predviđeno da ćemo imati 74 vozila mobilnog nadzora naplate cestarine koje će također u realnom vremenu dobivati sve informacije na svoj displej. Kasnije ćete imati prilike vidjeti to vozilo, tako da postoji mogućnost da će korisnik ili biti zaustavljen ili dočeka na izlazu sa autoceste. Također back office će odrađivat će sve te aktivnosti. Povezani smo sa bazama korisnika u Europskoj uniji, tako da možemo dobiti osobne podatke o svim građanima koji u Europskoj uniji koji krše, koji neće biti registrirani u sustavu. Jedan primjer okodarskog vozila Hansa koje je prošlo ispod tog portala, da se vidi kakva je slika, odnosno koja je kvaliteta kojom kamera detektira registarsko oznaku vozila. Se vrti od